U Vukovaru je održana zajednička sjednica predsjedništva i glavnog stana HSP-a dr. Ante Starčević kao potpora listi podružnica Vukovar za gradsko vijeće. Vrh stranke održao je i konferenciju za medije posvećenu stanju u Vukovaru i svojoj kandidaturi na izborima. HSP dr. Ante Starčević, najmlađa politička opcija u Hrvatskoj, velike nade polaže u svoju listu na lokalnim izborima u Vukovaru, koja je također u prosjeku najmlađa. U poplavi svih ovih lista u gradu Vukovaru, 16 lista, 18 stranaka koje su krenule tražiti povjerenje birača, mi smo ponosni da imamo listu koja je najmlađa, koja broji 34 godine u prosjeku, da imamo veliki broj obrazovanih mladih ljudi koji će znati dati svoje odgovore i naravno da ima veliki broj branitelja. Mi smo jedina stranka u gradu Vukovaru koja je napravila strateški plan razvoja grada Vukovara. To je, evo, ovdje stoji predamnom, radi se o dokumentu od 50 i nešto stranica koje je razradilo naše ekonomsko vijeće, koji su pola godine radili na tom strateškom planu razvoja Vukovara i uvjereni smo da se u sljedećih godina taj strateški plan može i ostvariti. Osim lokalnih izbora na kojima vjeruju da će biti hit, osvrnuo se vrh HSP-a dr. Ante Starčević i na prosvjede organizirane u Vukovaru. Ovaj sporazum su Bajić potpisali i Vukčević 2006. godine. Po njemu je bilo rečeno da se mora u roku mjesec dana razmijeniti taj popis. Taj popis Srbija do dan danas nije dostavila. Zašto nije dostavila? Srbija namjerno to radi jer se boji procesuiranja i pokretanja postupka protiv Ace Vasiljevića. Ja mislim da su branitelji dali ono najsvetije što se može dati, to je život. Oni koji su, neki su dali svoje zdravlje, neki su dali svoju budućnost na tome i to se ne smije zaboraviti. Branitelje se ne može sjećati samo onda kad se idu polagati vijence. Dakle, branitelji su naša podloga za našu bolju budućnost. A mi, ako pljujemo po vlastitim braniteljima, onda mi nemamo ni budućnosti. Hrvatska se ne može graditi na taj način. Dužnosnici stranke nakon konferencije za medije pridružili su se skupu potpore hrvatskim braniteljima u središtu Vukovara. Takva javno iskazana potpora stranke, kažu, u skladu je sa stranačkim programom i stavovima koji su i do sada prezentirani hrvatskoj javnosti.